Lijep pozdrav i dobran večer, poštovani gledatelji. Prvi je četvrtak u mjesecu, 21 sat i vrijeme je za TV komentar s Munirom Podumljakom, poznatim borcem protiv korupcije iz udruge Partnerstvo za društveni razvoj. Komentiramo zbivanje na društveno-političkoj sceni u Hrvatskoj u proteklih mjesec dana. Dobran večer i dobro nam došli. Dobro večer i još jednom pozdrav svima koji nas gledaju večeras. Evo, od posljednje emisije početkom studenoga u Hrvatskoj su se dogodila još neka uhićenja, neke astronomske jamčevine su odobrene, neke odbijene, protiv nekih je USKOK pokrenuo istragu, a Hrvatska se, evo, nažalost, našla u društvu pet najkorumpiranijih zemalja u Europi. No, krenimo redom, idemo na Milana Bandića, koji je pušten na slobodu uz jamčevinu od 15 milijuna kuna. Nudio je čak 22,5 milijuna, ali je sud zaključio da je 15 milijuna dovoljno. To je uvjerljivo najveća jamčevina ikada prihvaćena pred hrvatskim sudovima. Dosadašnji rekorder bio je Ivo Sanader, koji je skupio 12,5 milijuna kuna jamčevine. Vredni i sposobni neki ljudi kada im nije problem prikupiti toliki novac preko noći. Pa, očigledno jesu. Prvo, visina jamčevine govori o ozbiljnosti dijela koja se Milanu Bandiću stavljaju na teret i o eventualno protupravno stečenoj imovinskoj koristi. Dakle, negdje bi taj novac morao postojati. Međutim, ono što je tu kritično je da te novce skupljaju ljudi koji rade u javnom sektoru, dakle, ljudi koji nemaju svoje privatne tvrtke, ljudi koji ne zarađuju na tržištu te novce i koji žive od plaće. Pitanje je kako od plaće možete zaraditi 15 milijuna kuna da biste platili jamčevinu. Očigledno u našem javnom sektoru se mogu zaraditi toliki novci, a meni bi bilo drago kad bi to bilo moguće zaraditi u privatnom sektoru, jer sumnjam da većina naših poduzetnika koji pošteno rade i pošteno zarađuju svoj novac bi bila u stanju, unatoč svim svojim uspjesima, prikupiti tolike novce za jamčevinu ovog tipa. Da, odvjetnik Marijan Hanžeković je pribavio novac za Bandićevu jamčevinu, tako je bilo objavljeno u medijima, no valja napomenuti i podsjetiti kako je Hanžeković angažiran na poslovima Grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga. Upravo mu je administracija Milana Bandića u Gradu Zagrebu pribavila i znatnu financijsku dobit, jer je angažiran na utjerivanju neplaćenih računa pojedinih podružnica, pa je očito vraćanje usluge prijatelju Bandiću posve normalno. Sad se tu postavlja više pitanja. Dakle, odvjetnik uopće nije običaj da odvjetnik pribavlja novac za jamčevinu za svog klijenta i to može biti upitno iz više razloga, pogotovo u slučaju odvjetnika Hanžekovića. Prvo, on bi i kao odvjetnik mogao se naći u jednom sukobu interesa. Naime, on je nesporno poslovao sa gradskim poduzećima, a iz samog predmeta je vidljivo da će upravo Zagreba, da je jedna od točki optužnica upravo poslovanje gradskog holdinga. Tako da bi se odvjetnik Hanžeković u nekom dijelu postupka mogao naći i kao svjedoka. Znamo da odvjetnik koji će biti podrživan za svjedoka ne može braniti svog klijenta, odnosno to predstavlja sukob interesa. Međutim, o tome smo vidjeli da nema toliko govora u javnom prostoru i USKOK nije postavio takav zahtjev za izuzeće. Drugi problem je što je odvjetnik Hanžeković, prema našem istraživanju i ono kako smo mi pregledali taj predmet, u poslovnom odnosu i sa Petrom Pripuzom, odnosno sa njegovim sa poduzećem u njegovom vlasništvu, koji je drugo optuženi, odnosno drugo osumnjičeni u ovom predmetu, što predstavlja dodatni sukob interesa. Se sad postavlja pitanje čiji će interes odvjetnik Hanžeković braniti kada dođe jednom na sud, dakle, da li Milana Bandića, da li Petra Pripuza, da li njihovih tvrtki, odnosno javnih institucija koje oni predstavljaju, ili će štititi svoj novac i ulaganje, odnosno svoja potraživanja prema tim društvima. Tako da imamo jedan zaplet koji je prilično neobičan, a koji je moguć očigledno samo u ovoj lijepoj našoj. Da, nije visoka jamčevina samo za Bandića, već evo i za ostale iz slučaja Agram, no čini se da to nitko neće provjeravati. Odakle novac? Pa ono što je činjenica je da se ne provjerava porijeklo imovine
iz koje se plaća jamčevina. I to je potpuni apsurd, što znači da ako ste dobar lopov i ukradete dovoljno, možete ukradenim novcima platiti svoju jamčevinu, što mislim da je više... u stvari bi bilo smiješno da nije tragično. Ono isto tako na što trebamo obratiti pažnju je da je navodno, jeli, prema onome što su pisali mediji, što je bilo javno dostupno, odvjetnik Hanžeković platio jamčevinu od 15 milijuna kuna kratkoročnim kreditom koji je ostvario kod jedne od naših banaka. Kratkoročni kredit kao predmet jamčevine je problem zato što postupak nije tako kratkoročan. Postupak može trajati jako dugo, a jamčevina tamo stoji sve dok traje postupak, odnosno dok traju ti razlozi u postupku za uhićenje. I iz tog razloga, znači, u nekom trenutku bi neko trebao vratiti taj kredit puno prije. Ko će to vratiti? Ako će Milan Bandić vraćati taj novac svom odvjetniku, onda je sporno otkud njemu taj novac. Vidjeli smo da se dio njegovih prijatelja nudi da plati tu jamčevinu i očigledno da Milan Bandić ima jako bogate prijatelje ako su oni u stanju platiti jamčevinu. A vidjeli smo i da se u medijima provlači teza da bi u slučaju takvog plaćanja, prvo je takvo plaćanje bilo sporno po pitanju i sukoba interesa s druge strane dužnosnika, jer to bi značilo da neko daje dar Milanu Bandiću, a on je dužnosnik i ne smije primiti takav dar. Dakle, imamo jedan zatvoreni krug u kojem se ništa od toga ne bi smjelo događati. Kod nas se događa i što je najgore, sasvim je normalno da se to događa i niko ne odgovara za to što se događa. Dakle, Milan Bandić, protiv njega se vodi postupak, ali svi ostali koji sad evidentno već sudjeluju u tom postupku ne odgovaraju za činidbe koje rade, a koje su mimo zakona. Da, spomenuli ste evo apsurde. Bandić na slobodi ne smije kontaktirati sa svjedocima, ne smije obnašati funkciju gradonačelnika, ali za nju može uredno primati plaću. Je li to još jedan od hrvatskih apsurda? Pa naravno da je apsurd. Da se radi o državnom službeniku, u jednom ovakvom slučaju državni službenik bi po sili zakona bio na suspenziji. Tijekom te suspenzije službenik bi primao jedan dio te plaće, a po pravomoćnosti presude bi, ako bi bila osuđujuća, se i ukinulo i to radno mjesto, odnosno ukinulo taj radni odnos i bilo kakva primanja. Međutim, to kod nas za dužnosnike iz nekog razloga ne vrijedi. Nije, malo je možda netočan izraz, nekog razloga, iz razloga tog što su dužnosnici donosili te zakone, pa su donijeli sebi zakone koji im najviše odgovaraju, pa tako i te zakone koje omogućavaju da dužnosnici i dalje budu na državnom proračunu, iako se protiv njih vode kazneni postupci, čak i kad su nepravomoćno osuđeni, neki i kad su pravomoćno osuđeni. Dakle, oni u nizu tih situacija, ako i dalje koriste povlastice, kao da je sve najnormalnije i kao da je to izborno pravo jače od kaznenog prava, a ne bi smjelo biti, jer ako je građani da su znali da je neko lopov, vjerojatno ne bi glasali za njega i ni u ludilu mu ne bi povjerili svoje novce na upravljanje. Je li apsurdno i, nazovimo ga, histerično praćenje medija svakog Bandićevog koraka nakon što je čovjek izašao iz pritvora? Pa, i taj dio je dosta čudan. Vidjeli smo u stvari jednu Big Brother situaciju u kojoj je Bandić ponovo po ko zna koji put postao medijska zvijezda. Iako i to na jedan način koji je bio potpuno neočekivan. Dakle, mediji nisu pravili priče o tome što je to sve Milan Bandić mogao napraviti. Nisu do detalja analizirali cijeli njegov rad i eventualno sve poslove i sumnje. Fokusirali su se na ono što je u predmetu optužbi koje dolaze iz USKOK-a, dalje od tog nisu išli, a mimo toga su pratili u stvari njega kao jednu estradnu zvijezdu na način da su pratili njegov rođendan, da su pratili neke druge aktivnosti. Međutim, u svemu tome je bila interesantna jedna scena u kojoj Milan Bandić traži ured svog odvjetnika koji je za njega dao 15 milijuna kuna. I sad se postavlja pitanje, ako su oni toliko bliski da ovaj da 15 milijuna kuna za njega, kako to da Milan Bandić ne zna gdje je njegov ured i da pita ljude po ulici je li ovo taj ulaz i gdje je to i tako dalje. To govori o nizu nejasnoća, nerazjašnjenih situacija. A što se tiče same medijske histerije, kažem, umjesto da se bave onim
što je Milan Bandić radio kao gradonačelnik. Mediji su se bavili njim, njegovim privatnim životom, da bi njega prikazali manje više kao jednu estradnu zvijezdu koja ponovo vraća Milana Bandića tamo gdje je bio, odnosno u svijet populizma i popularnosti kod jednog dijela građana u gradu Zagrebu. Da, sve na neki način evo predstava za javnost. Pa sve je jedan karneval, to više nije ni predstava za javnost, to je jedan karneval izopačenih vrijednosti u kojem osumnjičeni su zvijezde, građani čiji su novci ukradeni su idioti i ovce, a organi kaznenog progona tu služe u nekakve individualne svrhe da bi odradili određene poslove za određene ljude. Vratimo se još malo na odvjetnika Hanžekovića. On je proteklog mjeseca postao 90%-tni vlasnik EPH grupe. Naime, sukladno zaključcima predstečajne nagodbe, Skupština EPH donijela je odluku da postojeći vlasnici smanje temeljni kapital. Isto tako tu je i odluka da se potraživanja Hypo Alpe Adria banke od 140 milijuna pretvore u temeljni kapital EPH, a ta potraživanja od Hypo banke prethodno je otkupila Hanžekovićeva tvrtka Euro Poticaj. Kako to komentirate? Pa ovako. Ne znam koliko ću ja to uspjeti građanima objasniti. Treba početi od onog da tu govorimo o stotinama milijuna kuna. Stotine milijuna kuna možda na papiru ne zvuče puno, ali to je jako, jako puno novca. To ne možete staviti u jednu torbu, to ne možete staviti u jedan kofer, za to bi vam trebao prosječan kombi, jedan veliki, da bi stavili toliki novac na jednom mjestu. Dakle, o tolikoj količini novca se radi. Pri tome radi se o kupovini medijskog giganta, dakle jednoj od dvije medijske korporacije koje su držale monopol na tržištu tiskanih medija u Republici Hrvatskoj. Dakle, mi imamo Štiru i EPH koji de facto drže skoro sve, cijeli tisak u našoj zemlji. Kupiti jednu takvu tvrtku morate biti sposobni, morate biti, u pravilu je očekivati da to bude jedna velika korporacija koja preuzima takva dugovanja. Kad vidimo takva preuzimanja u nekim drugim zemljama poput Amerike, vidjet ćemo da čak puno veća tvrtka od one koja propada nju kupuje pa od nje nju pretvara u neku svoju podružnicu. Ovdje se radi o jednom ponovo paradoksu i ponovo je tu odvjetnik Hanžeković. Radi se o tvrtki Euro Poticaj koja je do kraja 2013. godine poslovala s gubitkom od 30.000 kuna, nešto preko 30.000 kuna prema našem istraživanju, a to su vjerodostojni podaci iz platnog sustava Republike Hrvatske. A tvrtka koja je osnovana s 20.000 kuna temeljnog kapitala, dakle koja ni u jednoj ni u drugoj opciji nema kapital da bi progutala, odnosno kupila jednu tvrtku poput EPH grupe. Pogotovo ne otkupljivala dugovanja u iznosu od 140 milijuna kuna. Kad nastavimo dalje istraživati, vidjet ćemo da se odvjetnika Hanžekovića može povezati sa ukupno 7 tvrtki. Da ih sve ne nabrajam, od kojih je jedna Euro Poticaj, a od kojih samo jedna posluje pozitivno, to je odvjetničko društvo Hanžeković i partneri koje je završilo 2013. godinu s dobiti od nešto preko 6 milijuna kuna. Pri tome, ovih drugih 6 tvrtki ima gubitak od preko 19 milijuna kuna, što znači da je gubitak 3 puta veći od dobiti ove jedne tvrtke koja je ostvarila. Takva, znači jedna gubitaška obitelj tvrtki, nema nikakav način da bi eventualno međusobnim pozajmicama došli u poziciju da kupe EPH. I onda se postavlja pitanje otkud novac za kupovinu EPH? Otkud novac za saniranje, za preuzimanje duga kod Hypo banke? Niko nije provjeravao porijeklo tog novca. Javnosti nisu dostupni podaci o porijeklu tog novca. Nemamo nikakav kazneni progon pa da se imamo nadu da ćemo doći do podrijetla tog novca. Dakle, imamo jednu situaciju u kojoj tvrtka bez imovine, bez dobiti, svježa tvrtka koja je osnovana u krajem 2011. godine, negdje upravo u ovo vrijeme, upravo kad se počelo pričati ozbiljnije o problemima EPH grupe i Ninoslava Pavića kao gazde, koja odjednom kupuje
cijelo to carstvo, što je potpuno nemoguće. Dakle, ekonomski je to nemoguća situacija. Niko je građanima nije objasnio, ali kod nas je moguća. Da li se radi o božićnom daru, da li su svi oprostili dugove, ako jesu, postavlja se pitanje kako i zašto. Tko je zapravo taj gospodin Evo Hanžeković, naše gledatelje će to zanimati, koliko je on zapravo stvarni vlasnik tih firmi, a koliko je realno moguće da iza njega stoji neko veći? Pa u našem društvu je to jako moguće. Dakle, ekonomski pokazatelji ne ukazuju da bi gospodin Hanžeković sa svojom imovinom koja je predstavljena u tvrtkama, odnosno sa poslovanjem tih tvrtki, bio u stanju kupiti bilo što značajnije na hrvatskom gospodarskom tržištu. Dakle, odnekud taj kapital je morao doći, otkud je došao, to u ovom trenutku niko ne zna. Naš posao nije da otkrivamo, jer to su podaci do kojih je jako teško doći, otkud taj novac, ali očigledno ako organi kaznenog progona ne budu postupali u ovom predmetu, da ćemo na kraju to ipak biti posao građana i udruga poput nas i da ćemo morati otkrivati te podatke i tražiti ih i predstavljati javnosti, jer javnost ima pravo znati otkud taj novac, ko se igra s tolikim novcima, kako ih je stekao, jer svi su ti novci, kad su stečeni u Republici Hrvatskoj, uglavnom stečeni preko leđa građana i građanki i uglavnom stečeni nelegalno. Dakle, mi moramo znati ko je vlasnik i otkud novci, a gospodarske aktivnosti tvrtki kojima je Hanžeković vlasnik, s kojima se povezuje, barem u onom službenom dijelu koji se mogu naći u financijskom sustavu RH, ne ukazuje da bi on bio u prilici kupiti EPH. Da, silni se evo tu u istinu novci spominju prema predstečajnoj nagodbi. Novi vlasnik EPH mora namiriti i Zagrebačku banku koja traži 120 milijuna, Raiffeisen banku s 25 milijuna, HBOR s 9, Agrokor s 18 milijuna kuna. Ukupni dug po kreditima iznosi čak 429 milijuna kuna, a država je još tu evo oprostila oko 700 tisuća. Kako je uopće moguće napraviti toliki dug ako je poznato da evo običan građanin ne plati 2 do 3 računa teleoperateru, ide pod ovrhu? Pa to je dobro pitanje, mislim. Tu nam opet govori o kasti povlaštenih u ovom društvu koji mogu očigledno poslovati u dugu bez ikakvog izgleda da taj dug vrate, ali će se taj dug tolerirati dokle god je to moguće, kako bi se omogućilo određenim pravnim osobama ili određenim akterima na tržištu da funkcioniraju i da obavljaju svoju zadaću koja je u nečijem interesu, a to je interes uvijek nekog u politici. S druge strane, opet imamo ono drugo pitanje, ako su ukupni dugovi 429 milijuna kuna, kako će se to vratiti, jer pri kupovini i preuzimanju u predstečajnoj nagodbi EPH grupe morao se ispostaviti plan otplaćivanja tih dugova, jer je svrha predstečajne nagodbe da se namire vjerovnici, koliko god je to moguće. Dakle, kako će neke tvrtke koje nikad nisu poslovale u dobiti vratiti, niti su mogli i sanjati bilo kakav profit ili promet u stotinama miliona kuna, plati toliko dugovanje, to nije jasno. Ali čisto građanima da se to dočara, to bi bilo kao da udruga u kojoj ja radim ili kao da televizija na kojoj smo mi danas kupi Agrokor. Dakle, račun vjerojatnosti vam to kaže. Ako bi mi mogli kupiti Agrokor, onda je ovo sve što na papiru nam prikazuju moguće u stvarnosti. Dobro, idemo sada dalje. Evo, pod istragom USKOK-a našao se zadarski gradonačelnik i potpredsjednik HDZ-a, odnosno bivši ministar u Sanaderovoj vladi Božidar Kalmeta, zbog sumnje da je s dvojicom svojih suradnika iz ministarstva te čelnicima Hrvatskih autocesta iz HAC-a izvukao najmanje 30 milijuna kuna, od kojih su po sumnjama tužiteljstva međusobno podijelili najmanje 24,5 milijuna. USKOK Kalmetu tereti da je od 2005. do kraja 2010. godine u zajedničko djelovanje povezao ostale osumnjičenike koji su odranije pod istragom u slučaju Remorker. Kalmeta se žalio na USKOK-ovu istragu, ali sud je žalbu odbio. Pa to sve ovako lijepo zvuči, međutim ona stvar koja je isto tako začuđujuća je da je Božidar Kalmeta na slobodi. To su
ozbiljna djela, djela u rangu onih koji se stavljaju na teret gradonačelniku Milanu Bandiću, ali očigledno nije se našlo za shodno da se Božidaru Kalmeti po toj istrazi odredi pritvor, što bi bilo normalno i logično s obzirom na snagu djela koja mu se stavljaju na teret i opasnosti koje realno postoje kao i u predmetu Bandić, od utjecaja na svjedoke i na sam postupak. Tako da se taj predmet odvija mimo nekakve pompe, mimo ozbiljnijeg fokusa javnosti na taj predmet. A istovremeno, dakle, on se bitnije ništa ne razlikuje od drugih predmeta za koje su terećeni i suđeni drugi dužnosnici. No, očigledno, naš pravosudni sustav ima svoje miljenike i one koje baš i ne voli, pa oni koji su miljenici mogu uživati posebne povlastice dok istraga na toj razini traje. E sad ima evo tu još jedna zanimljivost. Neki mediji špekulirali su kako bi Kalmeta mogao biti krunski svjedok koji će razotkriti pranje novca iz HAC-a preko tvrtke Soboli i razotkriti u svemu ulogu Tomislava Karamarka. Naime, prema kaznenoj prijavi koju je podnijela upravo vaša udruga Partnerstvo za društveni razvoj i odnosila se na poslovanje tvrtke Soboli, odnosno je li Karamarko toj tvrtki omogućavao korištenje obavještajnih podataka SOA-e, istraživali su se i poslovi Sobolija i HAC-a ukupne vrijednosti oko 19 milijuna kuna sklopljeni od 2006. godine do danas. Pa tu se ponovo treba gledati više aspekata. Mediji jesu špekulirali da bi Kalmeta mogao biti krunski svjedok u predmetu protiv Tomislava Karamarka, međutim ništa ne upućuje na to. Naime, da biste vi bili krunski svjedok, mora postojati nekakav predmet u kojem su objedinjena te dvije osobe, pa da se onda svjedočenje jedne osobe koristi protiv ove druge. Takvog predmeta za sad, prema našim spoznajama, službeno barem, u USKOK-u nema. Kad on bude, valjda će biti objavljen u glasilima USKOK-a, pa ćemo moći o tome raspravljati. Dakle, nije vjerojatno da je to razlog, jer nema formalnog postupka. Takve stvari se moraju odigravati u formalnom postupku, ne mogu se dogovarati negdje preko telefona, na kavi, u kavani i tako dalje. S druge strane, ono što povezuje Božidara Kalmetu i Tomislava Karamarka je prvo upravo slučaj HAC-u, gdje je Božidar Kalmeta, to mu je bilo u resornom ministarstvu i sjedio u nadzornom odboru, a Karamarko je bio ministar unutarnjih poslova. Međutim, tvrtke s kojima je on povezan i ranije se povezivao u vlasništvu, danas nije jasno čije je to vlasništvo, poput tvrtke Soboli, su dobivale poslove u vrlo čudnim okolnostima i poslove koje sigurno nisu vrijedili tolike novce. I taj predmet ih nesporno povezuje u nekakvom jedinstvenom dijelu. No, da li je to nešto kažnjivo ili nije, to bi trebao reći USKOK, a mi, kažem, predmeta nemamo i to je u ovoj situaciji jako čudno. No, i trenutačni odnosi unutar HDZ-a tu vjerojatno igraju ulogu. Postavlja se ono pitanje da li je Tomislav Karamarko sukladno svojim namjerama uspio preuzeti kontrolu nad cjelokupnim HDZ-om ili u HDZ-u i dalje vladaju banovi, što je bio ranije slučaj, jeli, kad je svaka regija imala, da tako žargonski kažemo, svog gazdu, a Božidar Kalmeta je jedan od tih regionalnih gazda HDZ-a u koje se nije diralo i sa kojima se morao sklopiti određeni sporazum prije nego što preuzmete stranku i krenete upravljati strankom. Dakle, odnos između Tomislava Karamarka i Božidara Kalmete, osim što je prijateljski s jedne druge razine, a to je da su oni, kako mi to kažemo, zemljaci, dakle, od rodne kuće Tomislava Karamarka do Kalmete je vrlo mala distanca kad gledamo zračnu liniju. Osim tog, dakle, ne znamo kakvi su njihovi odnosi trenutno unutar stranke i ko tu je u stvari gazda kome u kom području. Tu će biti vrlo zanimljiva utakmica i vidjet ćemo kako će se ona razvijati. Ali bi nam svima bilo sve puno jasnije kad bi USKOK na određeni način odradio svoj posao u tom predmetu. I Reno Sinovčić, poduzetnik iz Kalmetinog Zadra, evo nedavno je ovih dana priveden, prvi čovjek Enka Zadra televizije, tjednika Vox Zadarskog regionala. Na dugačkom popisu malverzacija koje su pobrojane u priopćenju objavljenom na
USKOK-ovoj internetskoj stranici navodi se da su vjerovnici Sinovčićeve tvrtke Vox oštećeni za oko 52 milijuna kuna, Vox za nešto manje od 22,5 milijuna, NK Zadar za 50,7 milijuna, Ministarstvo financija za oko 5,6 milijuna, a državni proračun za nešto manje od 3 milijuna kuna. Sinovčić je trenutačno u Remetincu jer mu je odbijena jamčevina od 10 milijuna kuna koliko je ponudio za svoju slobodu. Pa što se tiče Rene Sinovčića, kao poduzetnika, to je vrlo interesantno. Dakle, Reno Sinovčić je poduzetnik u posljednje vrijeme. On nije bio vlasnik nečega ozbiljnijeg u trenucima kad se o njemu medijski pisalo. Dakle, govori se o nogometnom sucu i čovjeku koji je bio umiješan u niz afera dok je bio nogometni sudac i dok se pojavljivao u nogometnom savezu. Znamo i njegove pokušaje preuzimanja nogometnog saveza ili zajedno sa Igorom Štimcem i tako dalje. Međutim, ono što je puno važnije je da je možda za samo Kalmetu i Karamarka puno opasnija situacija uhićenja Rene Sinovčića nego što je to recimo afera HAC. Zato što uhićenje Rene Sinovčića otvara taj jedan bočni ulaz, odnosno jedan period stavlja pod povećalo u kojem su Reno Sinovčić i Božidar Kalmeta bili u izrazito bliskim odnosima, u kojem je Reno Sinovčić prema navodima iz medija i iz onih koji su pratili lokalnu zadarsku scenu bio u stvari nešto što mi zovemo pobočnikom Božidara Kalmete. Dakle, odrađivao je određene poslove koji su na granici legalnosti za Božidara Kalmetu, da bi kasnije došlo do zahlađenja njihovih odnosa, opet iz nekih lokalnih razloga, moći i novca. I od tad, naravno, mediji u vlasništvu Rene Sinovčića aktivno artiljerijski, tako da kažemo, tuku po Božidaru Kalmeti. Međutim, njegove spoznaje o poslovanju Božidara Kalmete su zasigurno velike, a to bi moglo izazvati domino efekt, onaj o kojem smo možda ranije govorili. Reno Sinovčić nešto kaže o Kalmeti, onda Kalmeta mora nešto reći o Karamarku i tako dalje, što bi se u takvoj konstelaciji odnosa mogli očekivati. I ovdje se spominju silne cifre, silni milijuni. Kada to neko gleda iz perspektive običnog čovjeka koji pošteno zarađuje za svoj život i na neki način jedva spaja kraj s krajem, što taj čovjek može zaključiti iz svega toga? Pa prema onom o čemu se piše u samom predmetu i onom što su nekakve spoznaje, ovdje moramo uzeti ograde da će na kraju pravosudni postupak utvrditi što je od tog istina, a što nije. Ali, dakle, stjecanje samo imovine Rene Sinovčića na početku se odvija kroz nešto što se zove kreativno knjigovodstvo. To je jedan model koji nije toliko nepoznat nama. To kreativno knjigovodstvo je stvaralo tajkune i milijunaše u procesu pretvorbe i privatizacije. Dakle, vi biste postali vlasnik nečega zadužnice, odnosno pozajmice koju biste davali, a koje nikad nisu isplaćene, ili bi se vaš rad vrednovao kao pozajmica, taj rad bi bio prenapuhan za desetke miliona puta, pa bi vi odjednom kroz te dugovanja postali vlasnik nečega jer tvrtka vam više ne bi mogla isplatiti. I upravo to kreativno knjigovodstvo je možda glavni model u kojim je uništena Hrvatska. Upravo tim kreativnim knjigovodstvom u kojem su oni kojima to ne pripada postajali vlasnici nečega kroz zadužnice koje nisu postojale. I to je onaj dio u kojem se, na koji je fokusirana istraga protiv Rene Sinovčića. Koliko od toga, i ponovo naravno naraslo je to na desetke miliona kuna, od kojih se svima vrti u glavi kad spomenemo te brojke, koliko toga će se uspjeti vratiti, jer dio tog novca je isplaćen, građani to trebaju znati, dakle Reni Sinovčiću kroz neke druge poslovne aranžmane, koliko će se toga uspjeti vratiti, zaplijeniti, osigurati da se vrati građanima, to je sad teško reći. Međutim, to kreativno knjigovodstvo doista bi trebalo proglasiti krajnjim zločinom i da konačno vratimo sve one gubitke, da vratimo sve ono što je hrvatsko gospodarstvo izgubilo tim kreativnim knjigovodstvom u posljednjih 20 godina u državni proračun
i da možda počnemo malo bolje i poštenije živjeti. Da, je li to kreativno knjigovodstvo, kako ga spominjete, hrvatska ideja, hrvatska inovacija, ili to funkcionira i postoji i dalje u svijetu? Pa u svijetu je viđeno kreativno knjigovodstvo. Ne može se reći da je kreativno knjigovodstvo kao model hrvatska izmišljotina, jer mislim da je predmet Enron jedan od primjera kreativnog knjigovodstva koji je Ameriku koštao stotine milijardi dolara na kraju. Zasigurno da je malo zemalja u kojima je toliko masovno zastupljena ta praksa, u kojima je u odnosu na ukupni bruto domaći proizvod i ukupnu imovinu građana pričinjena tolika šteta. Zato i treba se na drugačiji način odnositi prema kreativnom knjigovodstvu u Republici Hrvatskoj u odnosu na druge zemlje i druga društva, gdje je to više manje incidentna pojava, bez obzira što izgleda da je to puno milijardi. Kad se to stavi u kontekst gospodarstva te zemlje, to na kraju su u stvari zanemarive brojke. Koliko se zapravo krenulo u istinsku borbu protiv svega toga, protiv te silne korupcije, ili se samo grebe po površini? Pa ja ne bih rekao da se grebe po površini. Prije bih rekao da ne postoji sustav u toj borbi protiv korupcije. Dakle, mi nismo odredili strateške prioritete, mi nismo odredili što ćemo to vratiti. Nas zatječu određene afere koje idu u različitim smjerovima. Međutim, nema strategije, recimo, ajmo se fokusirati na dijela koja se tiču modela kreativnog knjigovodstva, pa vratiti određeni dio imovine u posjed države, ili hajmo se uhvatiti lokalnih šerifa, što je čak izgledalo da u jednom trenutku da je strategija, kroz to onemogućiti korupciju na lokalnoj razini. Dakle, jedno i drugo se događa, međutim, to su još uvijek incidentna razina, ne postoji nacionalna strategija i fokus kako da se suočimo s korupcijom i što su nam prioriteti u toj borbi protiv korupcije. I u Austriji je podignuta jedna optužnica, i to protiv 4 osobe, među kojima je i umirovljeni hrvatski general Vladimir Zagorec zbog pronevjere novca Hypo Alpe Adria banke. Kako tu stvari stoje? Ponovo se radi o kreativnom knjigovodstvu, samo što u ovom slučaju to predmet nisu vodili organi kaznenog progona Republike Hrvatske, nego austrijski kazneni organi i organi kaznenog progona. Ono što je žalosno u tom predmetu je da je prije puno godina Austrija ustupila sve svoje informacije vezano uz poslovanje Vladimira Zagorca našem državnom odvjetništvu, a da niko ništa nije napravio po tom pitanju. Dakle, sve te godine se po tom predmetu ne radi. Ono što isto tako zabrinjava je da je dobar dio tog novca Vladimir Zagorec, barem koji se tiče konkretno problema sa Hypo Alpe Adria bankom, Vladimir Zagorec investirao kroz jednu tvrtku koja u suvlasništvu njega i katoličke crkve. I to mislim da se radi o Zagrebačkoj nadbiskupiji, nemojte me ovdje držati za riječ, ali se radi definitivno o suvlasništvu između njega i katoličke crkve, što dodatno komplicira cijelu tu priču i što dodatno baca jednu sjenu na sve ono što bi trebao biti nekakvi moralni stupovi, čisti stupovi društva. Dakle, govorimo o ratu prije svega koji je bio domovinski obrambeni, jer podrijetlo dijela njegovog novca je upravo iz tog perioda. Govorimo o jednom generalu koji je najodlikovaniji bio general u Republici Hrvatskoj, i govorimo o katoličkoj crkvi koja bi trebala biti jedan moralni stup. Dakle, kad te tri strukture se nađu u jednom predmetu koji progoni se u Austriji, a kod nas se o njemu šuti, onda to postaje opća društvena sramota. Da, nakon što smo evo sada nabrojali sve te pokrenute silne istrage i uhićenja, ne treba nas ni čuditi da se na najnovijoj ljestvici Transparency Internationala Hrvatska našla među 5 najkorumpiranijih zemalja Europe. Gore od Hrvatske samo su Bugarska, Grčka, Italija i Rumunjska. Pa to je indeks percepcije. Dakle, percepcija građana u određenim poljima, vrlo je komplicirano to objasniti, je takva da spadamo u tu kategoriju. Dakle, naši građani su među
pet skupina građana Europe koji o svojim društvima misli da su najkorumpiranija. Međutim, postoje i drugi podaci koji su empirijski, koji su vrlo egzaktni, koji govore o tome da je Hrvatska čak i gora, da je jedna od tri najkorumpiranije zemlje i da je jedna od tri u kojima se pojavljuju ti modeli takozvane rezistentne korupcije, odnosno korupcije otporne na reforme. A u toj usporedbi Hrvatska se nalazi u zoni sa Bugarskom i Grčkom i nekad im se tu pridružuje Rumunjska, nekad ona nije, ovisno koje indikatore gledamo, a Italija je tek nešto iznad. Dakle, činjenica je da bez obzira na sve napravljeno, bez obzira na kazneni progon, mi i dalje jesmo korumpirano društvo, da nam trebaju sistemske promjene, a da tih sistemskih promjena i reformi nema. Da, a koliko je evo uistinu korupcije u Hrvatskoj, odnosno vjeruju li građani da običan čovjek može napredovati bez korupcije i političkih veza, upitali smo građane na ulicama Osijeka. Vjerujem da dečki u režiji imaju spremnu anketu, pa molim da ju evo poslušamo. Može li se danas u Hrvatskoj bez korupcije i nekakvih političkih veza uopće napredovati normalan čovjek sa normalnom plaćom? Znate šta ću vam reći? Najbolji tutanj iz Hrvatske, nema kruha. Šta drugo? Vidite sami. Apsolutno ne može. Pa vidite svaki dan ove afere, ovo je već strašno. I mi se stvarno pitamo kad će to prestati i kome više da vjerujemo i kako to zaustaviti. Na sve strane užas. Užas. Zašto je tome tako? Pa to pitajte ove koji nas vode u ovu propast. Očigledno političari. Mi građani sigurno to ne želimo. Je li tako? Ima li ikakve šanse, nade, da neko evo pošten sa poštenim radom i poštenom normalnom plaćom može danas u Hrvatskoj nešto napraviti? Ne može, apsolutno ne može. Ne može bez veze, sigurno. Ili platiti ili veza neka. Nema da te neko primi na posao, a da mu ne platiš nešto. Jer znam, moj sin je u vojsci, sva sreća. Radi trenutno u Afganistanu, tu sam sretan i ponosan. Ali žalosno je to ako je to? Žalosno, to je jako teško. Vi ako nađe neko od 20 koji je završio školu, nađe posao negdje, ja mu kapu skidam. A šta je uzrok tome? Zašto nam je to tako? Pa vlada. Ne valja, vidite da ne rade ništa 5 godina. Ne može nikako. Jadni su ti mi roditelji koji smo školovali tu djecu i danas oni su prisiljeni da odeju van iz naše zemlje. A zašto su naši borci se borili? Jesu se borili za dobru Hrvatsku i rekli su da ćemo biti mala Švicarska. A mi smo sada gori od Rumuna i šta ja znam. Što je dovelo do toga? Zašto nam je to tako danas? Pa korupcija i lopovi ovi naši u vladi koji ne rade kako treba. Oni, niti mi umirovljenici možemo više živjeti kako treba, niti ova drugi ljudi, koliko ima socijalaca samo u gradu Osijeku, a di je dalje u cijeloj Hrvatskoj. Ima li kakve nade za Hrvatsku? Ne vjerujem. Jer ko je god došao, svi su uzimali, niko nije vraćao, išao je na godišnji odmor u Remetinec, odale su upravljali i dalje. To je njoj bio godišnji odmor, a mi smo to sve siromašni stalež mi smo platili za njih, kao i za našega predsjednika Zokija, kud sve nije otišao i trošio pare, naše pare je trošio. Što se oni nisu u vladi malo odrekli svojih primanja, pa dali ovima koji imaju mala? A šta rade? Prepucavaju se u saboru, mobitelom govore, izlaze van na piće i vraćaju se unutra. Evo neki dan sam gledala u saboru. Pa ni, ako je bilo šestero, kom je onaj sad ovaj, priča tamo? Kome? Svi su otišli van. Sramota je da mi ne možemo ići naprijed. Sramota, jer mi nemamo ekonomsku politiku dobro, što je sam Švabo rekao. Vi ste bogata zemlja, nemate ekonomiju dobru, nemamo dobru politiku. Ovi su naši u vladi sve nas upropastili do kraja. Ovi koji su u politici, ti će se osigurati, a ti, Rajo,
pati. Ovde je sad dok ako nemaš nekoga ko ti podgura od politike, nema veze što ne znaš raditi. To je najgore. To je sve tako kak ide da ide, ali ne vidim uopće da li će to biti dobro. Skroz dok ja opet mislim da bi bilo najbolje Slavonije da se osjepi od tog svega pa na tome da žive. Teško da bi se išta moglo napraviti, jer je sve povezano od ozgo koja dole. To je moje mišljenje. Je li baš tako? Pa ja mislim da je trenutno. Ja ne znam, neke generacije druge dođu na vlast ili nešto. Pa što je dovelo do toga? Zašto nam je to tako? Pa ne znam, ja, zakona ima, ali se ne provode. Provode se na nama manjima, a na ovima slabo. Ako ne može, nemamo posla, mi mladi, mislim, ono, teško je. Teško je, treba bježati odavde, po meni. Ja se ne sređam tako da ću vjerojatno odavde zdimiti. Baš je dotle došlo? Pa dotle je došlo, da. Ljudi, pa pogledajte samo koliko na ulicama ima ovih ljudi što prose i šta ti ja znam, novce traži i svašta nešto. Strašno je, ali moramo se boriti. Čisto uz rad i znanje, može li se u ovoj državi? Pa gledajte, čujte, ja imam završenu veterinarsku školu, tako da evo ja nemam posla, tako da ne znam ovi dalje. S fakultetima imam prijatelja puno koji su i diplomirali i svašta nešta, njoj nema i posla, tako da vjerovatno ni s tim ne možemo ništa. Očito moramo dalje odavde. Je li moguće da stvarno u ovoj državi samo preko nekakve političke veze se može doći do posla? Pa mislim da je to. Da je. Samo veze je neki daljni uspjeh u životu. A zašto nam je tako? Ne znam, to stvarno ne znam. To bi trebali ovi političari pitati. Evo nas ponovno u studiju, izravno smo u emisiji TV Komentar s Munirom Podumljakom. Evo, kako komentirate reakcije građana? Gledajte, o korupciji su napisane knjige, što znanstvene, što stručne, što beletrističke. A mislim da su svu tu znanost i struku građani puno bolje opisali u par rečenica iz njihovog svakodnevnog života. Oni su opisali ono kako je trenutno živjeti u Hrvatskoj, kako funkcioniraju stvari u Hrvatskoj i što im je perspektiva. I kad se ta perspektiva svede na tutanje s Hrvatske, ako sam dobro prenio jednog od naših sugrađana, onda to postaje žalosno. Dakle, to nam govori da smo u rangu Sjeverne Koreje, jele, ako je jedina perspektiva pobjeći i negdje izaći izvan granica. Pri tome najžalosnija stvar je što je potencijal ove zemlje fenomenalan. A taj potencijal se toliko dugo i tako sustavno uništava da i sam sebe često pred ogledalom pitam kako je to uopće moguće i kako je moguće da smo svaki dan u sve lošijoj situaciji umjesto da nam se barem otvore jedna vrata koja bi nam pokazala perspektivu. No, pad nikakav po zakonu fizike ne može trajati vječno, dakle, dno postoji i u tom trenutku kad se odgurnemo, mislim da bi se stvari vrlo brzo mogle posložiti na svoje mjesto. Međutim, istina je da ovo što građani kažu, da u trenutnoj konstelaciji političkih odnosa i u trenutnoj političkoj kulturi te nade nema. Može li što god nabolje popraviti hrvatski predsjednik? Predsjedničke izbore bit će 28. prosinca, premda će evo predaja potpisa koju treba skupiti kandidati biti u ponedjeljak. Izborna kampanja je već u punome jeku. Neki su krenuli s darivanjima, pa evo imamo onaj slučaj iz Knina kada je evo kandidatkinji HDZ-a Kolindi Grabar-Kitarović, stranačka kolegica, gradonačelnica Knina, poklonila ni manje ni više nego zastavu s Kninske tvrđave. Da. Pa taj čin je upitan s više aspekata. Prvi aspekt je da je to zloporaba položaja i ovlasti. Dakle, niti jedan dužnosnik u Republici Hrvatskoj na bilo kojoj razini nema mogućnost niti zakonsko pravo poklanjati državnu imovinu bilo kome, a pogotovo nestranačkom kolegi. Zastava na Kninskoj tvrđavi, sad ne znamo još uvijek iz javno dostupnih informacija čije je ona vlasništvo, ali u svakom slučaju nije vlasništvo privatne osobe, nije vlasništvo gradonačelnice Knina da bi ona smjela tu zastavu nekome pokloniti.
S druge strane, pored ovog koruptivnog dijela, jer dakle nešto što vi dobijete, čak i recimo kad ste vi dužnosnik pa dobijete na poklon nekakvu čašu, poput čaše vode, nakon odlaska s funkcije ona ostaje u protokolu, ona ostaje u vlasništvu institucije kojoj ste vi bili na čelu. Dakle, ne možete ništa pokloniti, ništa ne smijete ponijeti sa sobom. S druge strane imamo simbolički karakter te zastave koji je za većinu hrvatskog naroda nesporan. Predaja ratne zastave, zastavu koja predstavlja simbol pobjede na određenoj tvrđavi, dakle, bilo kakvog oblika te zastave, jer zastave su se i nastale u ratovima, znači predaju teritorija. Ljudi su zaboravili da skidanje zastave s jarbola, odnosno njeno nekakvo poklanjanje, slaganje, predaja, znači i predaju simboličku tog teritorija i tog entiteta nekom drugom. S obzirom da je Kolinda dužnosnica strane vojne sile, dakle NATO saveza, simbolički se to moglo gledati da je Knin predan stranim vojnim postrojbama, što se nikako nije smjelo dogoditi, dakle na razini simbolizma. I isto tako sam govor gradonačelnice Knina koji je uslijedio, koliko se ja sjećam. Evo, citirat ćemo Kolinda. Želim da ova zastava s Kninske tvrđave koja je jutros skinuta tebi u čast bude izvješena na Pantovčaku kao simbol tvoje i naše zajedničke pobjede, rekla je gradonačelnica Knina Josipa Rimac. Dakle, izrazito opasan govor, jer malo pre smo govorili o simbolizmu zastave i kad kažete da ćete negdje postaviti svoju zastavu, to znači da ćete to nešto vojno i osvojiti. Ja se iskreno nadam da HDZ nema namjeru u ovoj državi vojno osvajati Pantovčak. To bi bilo jako ružno, nedemokratski, protuustavno zločinački, jer ova država ta djela kažnjava rigorozno. Dakle, postoje u Kaznenom zakonu opisana djela takvih namjera. Dakle, na Pantovčak se može doći. Zastave nikakve gore ne može pobijati niko. Zastava gore postoji. Na Pantovčak se može doći izborima ili kao gost predsjednika, dalje od toga ili predsjednice, kogod da u nekom trenutku vlada Republikom Hrvatskom. Svaki drugi žargon je potpuno nedopustiv i potpuno suprotan svim vrijednostima Republike Hrvatske kao države. Stoga mislim da je to nešto što je možda čak prošlo nezapaženo s obzirom na opasnosti koje se kriju iza takvog žargona i s obzirom na poruke koje su se poslale jednim takvim činom. I mislim da bi se mi kao društva i organi kaznenog progona trebali ozbiljno tim pozabaviti. Jer potrebno je sankcionirati takve stvari. Ako možemo navijače kad zapale zastavu koju kupe u dućanu, boga mi, možemo puno ozbiljnije postupiti prema zastavi koja je bila izvješena i koja pripada Kninskoj tvrđavi. Često kandidati za novog hrvatskog predsjednika spominju i što će učiniti za boljitak gospodarstva, posebice evo Kolinda Grabar-Kitarović. Mogu li, s obzirom na ovlasti koje imaju na tom području, uopće nešto učiniti? Apsolutno, ne mogu niti to njihov posao. Oni eventualno, protokolarno nešto mogu napraviti na razini međunarodne politike, odnosno pošto oni i imaju, predsjednik ima protokolarne ovlasti u svojim ingerencijama i diplomatsku službu na određeni način. Dakle, putem tog eventualno nešto mogu napraviti, ali to nije ništa značajno i to se ne tiče reforme. Ovoj državi trebaju reforme da bi stala na svoje noge, a reforme nisu u ovlasti predsjednika, barem ne mimo nekakve koordinacije s vladom i drugim akterima na društvenoj sceni. Dakle, ja ne znam čemu te izjave. Ja bih volio kad bi predsjednički kandidati se fokusirali na ono što jesu ovlasti predsjednika i kad bi nam jasno rekli što će napraviti unutar tih ovlasti, a da to bude bolje nego što su to radili prethodnici. No da, ali ispada da najmanje o tome govore. Pa ja ispada da ne znaju što su ovlasti predsjednika i ne znaju čim bi se predsjednik trebao baviti. Da, izbori za predsjednika koštaće nas 8 milijuna kuna, a vlada Zorana Milanovića donijela odluku da pobjedniku prvog izbornog kruga pripada čak milijun kuna. To je čak 4 puta više novca nego što je Josipović dobio u borbi za prvi mandat prije 5 godina. Što to znači da u Hrvatskoj nije kriza? Pa, prvo, to je potpuno jedan sulud koncept. Dakle, svrha
novčane pomoći onima koji prođu u prvi krug je osiguranje, dakle, barem u zapadnim zemljama, osiguranje ravnopravne utrke kandidata. Dakle, tamo gdje postoji koncept, ne postoji u svim zemljama, u dijelu zemalja Europske unije postoji koncept financiranja kandidata koji prođu od izborni prag ili koji prođu u drugi krug kad se radi o individualnim kandidatima. Međutim, svrha tog financiranja je osiguranje ravnopravne izborne utrke. Koliko se ja sjećam, u prošlom zakonu mi smo slijedili to načelo, pa su svi kandidati koji su u drugom krugu dobivali istu naknadu. U ovom trenutku, kažemo, prvi, jeli, najbolji će dobiti 1 000 000 kuna, što ispada da se kandidati više ne utrkuju za mjesto predsjednika, već za 1 000 000 kuna. I to vam izgleda kao kviz milijunaš ili bilo što drugo. Dakle, kad izborna utrka, politička utrka postane utrka za 1 000 000 kuna, to postaje blasfemija, politička blasfemija. I to je jako ružno. Pogotovo u situaciji u kojoj imamo financije i gospodarstvo u stanju u kojem jesu. Dakle, trebalo bi, što se tog tiče, vratiti na ono staro, ako već nešto treba, da treba svima koji su u drugom krugu dati ravnopravno, pa onda da oni mogu eventualno pokriti neke troškove i ravnopravno biti pristupačni za građane i osigurati da se njihova poruka čuje, a bilo kakva utrka za 1 000 000 kuna u predsjedničkoj utrci, bolje da ne kažem što mislim o to. Da, dobro, idemo, evo, polako nam vrijeme ide, još do kraja prokomentirati 2-3 stvari koje smo zabilježili, evo, u prethodnom razdoblju. Uvjeravali su nas, evo, protekloga mjeseca i kako nismo gladni. Premijer Milanović kazao je kako u Hrvatskoj nije problem prazan želudac, nego loša hrana, dok je ministrica Opačić kazala kako se problem gladi u Hrvatskoj u najvećem dijelu odnosi na djecu romske populacije i osobe bez državljanstva kojima se ne može isplatiti socijalna pomoć. Što kažete na to? Prvo, nije istina da se osobama bez državljanstva, da počnemo unatrag, ne može isplatiti socijalna pomoć. U većini europskih zemalja postoje sustavi koji brinu i skrbe i o takvim osobama, ali vjerujem da to nije bio u fokusu njenog govora. S druge strane, detektirati Rome kao problem u cijelom tom sustavu je isto tako vrlo neprilično, pogotovo za jednu ministricu, jer činjenica je da u ovoj situaciji u Republici Hrvatskoj imamo siromašne i bogate. Mi nemamo više srednju klasu i da s obzirom na tu podjelu imamo veliki broj gladnih i oni su svih nacionalnosti i narodnosti i vjeroispovijesti, i mislim da bi se država tim kategorijama morala pozabaviti. Imamo gladnih, oni su vidljivi na ulici, naša anketa s građanima o tome govore, dakle, građani ih primijete i primijete da je to povećan broj, a država mora naći odgovor na to. Međutim, imamo onda drugi problem, a to je naš proračun koji grca i koji ima socijalnu politiku da daje bogatima, očigledno. Dakle, taj proračun kao takav se više ne može rastegnuti. Mi nemamo više prihoda nego što ih imamo. Da bi se to promijenilo, moramo drukčije pristupiti proračunu i odlučiti od čega ćemo odustati. Međutim, kod nas uvijek odustaje od perifernih stvari, a ne odustaje se od srži problema. Srž problema je u državnoj administraciji koja je prevelika, odnosno javnom sektoru, ne samo sektoru države, nego i lokalnih uprava, gdje treba srezati zaposlene i na račun toga otvoriti radna mjesta u privatnom sektoru i da posla onaj koji hoće raditi ima. Dalje od toga ne treba tražiti rješenje. Što reći na tvrdnju da nije problem prazan želudac, nego loša hrana? Gledajte, problem je nedostatak novca kod većine kategorija. Želudac je prazan jer ljudi nemaju novca. A ako jedu lošu hranu, opet je to pitanje novca. Problema da oni nemaju gdje zaraditi taj novac da sebi kupe bilo kakvu hranu, a pogotovo ne dobru hranu. Međutim, dobre hrane u Hrvatskoj ima. Ona još uvijek nije cjenovno nedostupna kad bi ljudi imali ikakvog novca. Problem je što nemaju nikakvog novca, pa onda više nije ni bitno što je možda jeftinija nego u nekim drugim europskim zemljama, jer vi sebi ne možete priuštiti tu najjeftiniju. Da, nije čudno da u vladi ne razumiju glad. Mogao bi to potvrditi i slučaj Zmajlovićevog ministarstva, koji si može priuštiti 600 000 kuna potrošiti na parkiralište, a u to vrijeme socijalna samoposluga u Vukovaru zjapila je prazna.
Pa ne samo to, mislim da te dvije stvari čak niti ne treba uspoređivati jer njegovo ministarstvo nema veze sa socijalom, barem koliko ja znam, ali treba uspoređivati sa nekim drugim aktivnostima što se sve moglo napraviti. Naime, pošto se to ministarstvo nalazi u zoni, ja sam, jeli, živim u Zagrebu pa znam te zone, nalazi u zoni koja nije u onoj najužoj gradskoj zoni, parkirne karte koje kupite uredno kod određenog gradskog komunalnog poduzeća su puno jeftinije od ovih koje je naplaćivalo to parkiralište i u tom grmu leži zec. Jeli? Dakle, te stvari su preplaćene višestruko, to je loša politika, to je loša politika jednog ministra koji je odgovoran bio da utvrdi, dakle, nekakvo stanje i što se plaća u njegovom ministarstvu i da nađe ekonomski najpovoljniju ponudu za tu situaciju. Izabralo se ono što je katastrofalno i završilo je na kraju u medijima opravdano i mislim da takve stvari jedan ministar se dobro. Evo i na kraju još samo politika, uobičajeni barometar za sami kraj, no prije toga evo nećemo zaobići ni slučaj koji je evo, bio u posljednjih mjesec dana u žiži pozornosti javnosti vezano za osumnjičenog ratnog zločinca koji je evo, pušten iz pritvora iz Haga i evo radi pod navodnicima cirkuse po Srbiji. Da, ja sam za tu osobu obećao sebi da javno neću spominjati njegovo ime jer on ne zaslužuje javno spominjanje imena. Ono što je tragično u cijeloj toj priči je da osumnjičenom ratnom zločincu se otvara prostor na našim medijima kako bi on širio svoju fašističku politiku. Ta fašistička politika koja je i dovela do pokolja na ovim prostorima koji se dogodio, što je utvrđeno i u svim drugim presudama, je jedinstvena nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, on je bio jedan od rijetkih lidera koji je imao i svoju stranačku vojsku, jer drugi su imali državne vojske, oni imaju i stranačku vojsku uz stranku kojom je upravljao, koja je, čiji je koncept bio vrlo sličan Mussolinijevoj fašističkoj Italiji i čije su postrojbe na terenu nesporno činile najkrvavije zločine. Kad se takvom jednom liku da prostor na hrvatskim medijima da dodatno raspiruje međuetničku i međunacionalnu mržnju, da dodatno promovira svoje zločinačke ideje, ja o takvom nastupu i pristupu medija prema temi ratnih zločina nemam nikakvog drugog komentara, osim da se moramo ozbiljno pozabaviti pitanjem koja vrsta odgovornosti mora ići u slobodu medija i što su to stvari koje društvo sebi ne smije dozvoliti. Ja smatram da omogućavanje takve vrste ratno-huškačkog govora osobi kojoj se sudi u ovom trenutku za ratne zločine nije dopustivo ni na jednoj razini i da je to najveća sramota koja se dogodila u posljednjih 20 godina. Dobro, idemo još samo na kraju. Rating političkih stranaka, evo Studeni u odnosu na listopad. U listopadu HDZ 25,4% potpore, birača SDP 20%, ORAH 17,8%, Bandićeva lista bi imala 3,4% potpore, HSP dr. Ante Starčević 2,4%. U Studenom 25,3%, znači nešto manje za HDZ, ORAH na drugom mjestu s potporom 18,5%, znači povećanje u odnosu na listopad. SDP-u bi pripalo treće mjesto s padom na 17,5% u odnosu na 20%. Bandićeva lista, možda i očekivano, pad u odnosu na listopad 2,7% i HSP dr. Ante Starčević pao je na 0,7%. Pa da, mislim, vidimo da se ta scena politička stabilizirala. Ono što je malo iznenađujuće je da ORAH napreduje i dalje u odnosu na SDP, odnosno točno se vidi prelijevanje biračkog tijela iz SDP-a, lijevog biračkog tijela iz SDP-a prema ORAH-u. No ono što je meni interesantno su komentari koji se proizvode
u medijima. Dakle, vidimo da desni spektar medija naglašava stabilnost HDZ-a i veliku prednost koju HDZ-ova koalicija ima u odnosu na SDP-u. Međutim, to su ponovo velike manipulacije građanima. Dakle, apsolutno se ništa nije promijenilo. U ovom trenutku lijeve snage i dalje imaju značajnu prednost u odnosu na desni spektar, jer orahovi glasovi idu naravno lijevo, a ne desno. I vrlo je izgledno i ne treba uopće o tome ni raspravljati da u eventualnoj postizbornoj koaliciji Orah i SDP postaju zajednička politička opcija, jeli, uz vrlo mali dogovor interni bivših stranačkih kolega koji se jako dobro poznaju. Dakle, još uvijek je biračko tijelo naklonjeno više lijevo nego desno. HDZ ima u odnosu na SDP neku značajnu prednost, međutim, apsolutnog pobjednika izglednog nemamo. I istina je ta da će u, ne sad predsjedničkim, jer oni su nebitni, ali kad dođemo do parlamentarnih izbora, regionalne stranke će odlučivati o tome ko će formirati vlast. Dobro, evo i na kraju uvijek pogled prema budućnosti za prosinac. Što možemo očekivati? Predsjednički izbor između ostaloga? Blagdanski mjesec. Pa blagdanski mjesec koji bi prema dosta indikatora mogao mnogima prisjest. Neki neće dočekat Božić doma. I to je sad već vrlo izgledno. I dakle, zaočekivati je buru. Ja se iskreno nadam da će većina građana ipak uživati u blagdanima i da će blagdansko vrijeme provesti na onaj način kako im priliči, ali sa svojim obiteljima u miru, sreći, zadovoljstvu i zdravlju. A političari koji su nešto skrivili i oni koji su nešto krali, pa oni blagdani ne zaslužuju na taj način, pa onda ne ga provedu u zatvorskoj kuhinji koja, vjerujem, će za taj period isto tako napraviti jedan značajan iskorak. Dobro, u svakom slučaju vidjet ćemo, tako to uvijek kažemo, pa ćemo prokomentirati početkom mjeseca siječnja, znači početkom sljedeće godine. Možda to bude nekakav i rezime cijele prošle godine, vidjet ćemo, imamo još vremena do tada. U svakom slučaju, hvala vam puno, evo, na još jednom TV komentaru. Do sljedećeg viđenja, lijep pozdrav. Hvala vama i svima želim ugodne i svete blagdane koji dolaze. Evo, hvala i vama poštovani gledatelji što ste i večeras bili s nama. Želimo vam ugodan ostatak večeri.